počet ćemo jutro s našim gostima, razgovarat ćemo o školjkama, a najviše o našoj zvijezdi Novigradskoj Dagnji. S nama su Tomislav Šarić, pročelnik Odjela za ekologiju, agronomiju i akvakulturu Sveučilišta u Zadru. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. I njegov zamjenik Ivan Župan. Dobro jutro, dobro došli. Dobro jutro. Evo, izvanredni profesor i doktori znanosti koji zarone često u more, uzimaju uzorke, snimaju podmorje, onda idu u laboratorije, istražuju sve. Najveći povod zašto smo vas zvali je to što je prije par dana Novigradska Dagnja i službeno proglašena dobila evropsku zaštitu izvornosti. Evo, Ivane, vi ste više se bavili s Dagnjama. Pa dobro, mi smo još 2015. imali jedan projekt koji se zvao istraživanje Novigradske Dagnje, skraćeno naziva Inovada. Tamo smo Novigradsku Dagnju detaljno istražili i usporedili njezin uzgoj i korištenje još od povijesti i usporedili je sa drugim područjima u Republici Hrvatskoj. Te kroz dvije godine, dakle, napravili velik broj analiza na Novigradskoj Dagnji sa različitih dubina, različitih lokacija. Te smo mogli u usporedbi sa drugim školjkašima utvrditi da je ta Dagnja stvarno posebna, da ima veliku količinu, dakle, mesa unutar ljušture, da je to meso iznimne kvalitete i specifičnog okusa. Mm-hmm. I tako još niz drugih podataka o samom Novigradskom moru. Da, što je to u Novigradskom moru i Ždrilu tako posebno da je ta Dagnja drugačija? Pa dakle, to je specifično područje koje je pod velikim utjecajem slatkih voda, dakle prvenstveno Zrmanje, ali i drugih pritoka. To izaziva, dakle, stalno miješanje, promjene u salinitetu, temperaturi mora i podizanje nutrijenata, mm-hmm, veću raspoloživost nutrijenata koja zapravo odgovara školjkašima koji se hrane filtrirajući more. Na taj način ta Novigradska Dagnja zapravo stalno ulaže energiju, dakle, u obnovu svog tkiva i ima veliku količinu mesa i upravo taj specifični slatkasti okus. A proces zaštite isto traje, to je potrajalo, ako kažete od 2015. da je to krenulo sa projektom? Pa dobro, sama zaštita je, dakle, potaknuta od strane udruge uzgajivača, gdje smo onda mi naše podatke koje smo prethodno prikupljali iskoristili upravo u tom procesu i zapravo uspjeli dokazati da je Novigradska Dagnja po svemu specifičan proizvod i da se može uzgajati, dakle, u periodu od travnja do negdje 11. mjeseca kada je najbolje kvalitete sa tom oznakom. I samo na području Novigradskog mora i Novskog Ždrila. I u principu, tako da podatke koje smo prikupljali nekoliko godina, nam je vrlo drago da smo ih uspjeli iskoristiti upravo u tom dobivanju potvrde, mm-hmm, oznake izvornosti. Tomislav, evo, prije smo komentirali, došla je napokon ta očekivana zaštita, a godina nikad lošija za Dagnje. Pa evo, dogodila se ovakva godina, znači imali smo vrlo specifične ekološke uvjete od same jeseni prošle godine, kroz cijelu zimu, veliku količinu oborina, malo bure, malo miješanja. Znači, došlo je na početku jeseni i bilo je nakon dugog ljeta nedostatak hranjivih tvari, sve to je sigurno utjecalo na same školjkaše, utjecalo je zasigurno i na njihovu obranu od mogućih, znači, patogena, nekih uzročnika bolesti, bilo novih, bilo već postojećih, i imali smo to jedno katastrofalno uginuće koje je zahvatilo praktički sve Dagnje do dubine od 5-6 metara. S povećanjem dubine situacija je nešto bolja. Je li to bio onaj parazit o kojem se govorilo pa se išlo na testiranje ili nije? Je li to uopće dokazano? Taj dio treba će potvrditi kolege iz Veterinarskog instituta. Mi možemo, mm-hmm, samo reći ono što smo mi mjerili, a to su ekološki parametri, a koje ljudi koji žive u tom području jako dobro znaju. Znači, more na površini bilo jako slatko i to nije potrajalo jedan dan. Praktički salinitet od nula. Znači, nije bilo uopće soli. Trajao je po nekoliko mjeseci i, nažalost, sve se to skupa bilo jako stresno za školjkaše koji to nisu izdržali. Mm-hmm. Evo, znači, mi smo očekivali da ova zaštita pomogne tim uzgajivačima i da im da jednu dodanu vrijednost, jer proizvodi koji su zaštićeni, ljudi su za njih spremni platiti više, ali evo, ova godina je takva kakva je, ali moramo se bolje pripremiti za iduću godinu, možda i podignuti razinu uzgoja, tehnologije uzgoja, a danas ovakvi ekstremni događaji ne iznenade, jer naravno, kad je nešto ekstremno, uvijek iznenade, ali danas uvoliko ne unazade bar. Mm-hmm. Tih pomora povremenih školjkaša je bilo i prije, ali u zadnje vrijeme je navodno sve manje općenito školjkaša.
Je li to istina? Pa pomori se uvijek događali kroz povijest i povezani su s različitim uvjetima. Znate, uvijek se na kraju ljeta kad se iscrpe hranjive tvari, temperatura mora je visoka, nema dovoljno kisika u moru, školjkaši se spremaju za mrijest, uvijek se tad događali pomori u nekim plićim dijelovima zato što školjkaši se ne mogu micati. Većina njih se ne može micati i uvjeti kakvi jesu, na njih utječu i na kraju ne oni. Sele se, da, ne mogu, tamo da, gdje im je bolje. A ne mogu se pomaknuti, često su prihvaćeni posle nekoliko vrsta koje se pomiču, a ove druge i onda na kraju uginu. Tako da bilo ih je uvijek, ali čini se da je zadnjih godina s ovim klimatskim ekstremima ih ima sve više i više, a i mi smo više svjesni njih, prije smo bili manje svjesni. Vi to istražujete u laboratoriju, tu ste dosta napredovali, različiti su projekti, koje sve imate laboratorije u Zadru? Pa evo, trenutno smo baš u fazi završavanja opremanja dva laboratorija, dakle jedan je laboratorij za istraživanje mora koji se nalazi tamo kod Svinge, mi ga zovemo kod Svinge, tamo imamo instaliranih 12 bazena za držanje morskih organizama sa mogućnosti kontrole temperature, saliniteta i drugih okolišnih parametara. Te upravo smo tamo proveli sad ovo proljeće nekoliko pokusa, namjeravamo nastaviti na jesen ponovo, najviše sa Kamenicom i Jakubskom kapicom. A uz to zapravo u suradnji sa Zadarskom županijom koja je kroz projekt Argos dobila vrlo vrijednu opremu, smo dobili na korištenje i laboratorij u Poličniku, gdje zapravo imamo vrlo sofisticiranu opremu za proizvodnju fitoplanktona kao osnovne hrane za školjkaše i također bazene sa kontrolom temperature i drugih parametara za uzgoj školjkaša. Tako da smo i tamo vršili pokuse upravo na jednoj komercijalno zanimljivoj vrsti koja je također prisutna i u Novigradskom moru, dakle Jakovska kapica. To služi za znanstvena istraživanja, ali i za podučavanje, je li tako? Naravno, za edukaciju studenata, već se izrađuju i diplomski radovi studenata koji su sudjelovali u provođenju tih pokusa. Znači, to je zadnja riječ tehnologije, znači vrlo sofisticirani uređaj i naši studenti imaju priliku naučiti. To je jedini takav uređaj u Hrvatskoj, na primjer, taj bioreaktor, a i šire u Europi ih je svega nekoliko, imaju naučiti, znači priliku naučiti, baš u zadnji, pratiti zadnje trendove koji se događaju u svijetu, uzgoj školjkaša. Jer, naravno, taj mrijest koji se događa u moru sa više poticanjem klimatskih čimbenika i onda pokušavamo osigurati mrijest i na kopnu tako da bi uvijek imali spremne male školjkaše za daljnji uzgoj. Ono, laički rečeno, vi ih vratite natrag u more, to jest, to su novi, onda ih to je cilj. Pošaljete u prirodu, jel? To je cilj, ali za doći do toga još, naravno, imamo dosta posla. Treba vremena. U savršavanju laboratorija i savladavanju nekih bioloških prepreka samih školjkaša. Uh-huh. Vi ste, Tomislave, radili sa periskama? Pa je, dosta smo istraživali, ne samo ja, nego cijeli odjel je dosta istraživao usmrtnost periska, znači to je ovaj događaj koji je od 2016. godine krenuo Sredozemljom i praktički uništio populaciju periske, 99,99% populacije je nestalo. Znači, najveći školjkaš Sredozemlja, drugi ovaj na svijetu po veličini endem, samo se tu pojavljuje i sad ga više praktički nema. Imamo ga na nekih 2-3 lokacije u Sredozemlju, koje su vrlo specifične, zanimljivo, u Venecijanskoj laguni su preživjeli, tamo gdje je najzagađenije. Zamisli. A kod nas u Republici Hrvatskoj, znači u Jadranskom moru, mi pričamo nešto preko 20 jedinki za koje mi znamo i ponovno većina ih je u sjevernom Jadranu, gdje su specifični neki ekološki čimbenici. Južno od Zadra znamo samo za jednu živu jedinku. Znači, tu istraživanja traju i dalje, ali situacija je, neki su bili optimisti, očekivali da će se populacija brzo oporaviti, ali taj školjkaš inače ima sporu obnovu populacija i situacija je i dalje vrlo, vrlo kritična i praktički možemo reći da je on izumrao, taj školjkaš, u velikom dijelu Jadranskog mora, praktički i u cijelom Sredozemlju. A mi još nekako vjerujemo da ćete vi to iščupati. Ne iščupati, nego spasiti. Da, ali, spasiti pa radimo na tome, ali ovaj, znači, pokušamo prikupljati mlađe na različitim lokacijama, ove koje imamo zaštitimo. Zanimljivo da tu oko nas, oko Privlake, s gornje donje strane Privlake, oko Nina imamo i Vira, imamo nekih desetak možda živih školjkaša, što je jako zanimljivo. To je znači najveća možda grupacija u ovome srednjem Jadranu. Imamo jednu školjku, ne znamo gdje je koja, ali znamo, imamo jednu Sukošanu, a to je praktički imena to. Imena ste im dali skoro. Ja nisam išao toliko daleko, ali da, davali su kolege imena. To je, znate, kad počnete školjkama davati imena, dok ste stigli. Malo se zabrinite. Evo, kod Agnje je dobro što je zapravo njena sezona sad kad je i turistička sezona, ali to nije slučaj sa Malostonskom kamenicom. Ona je najbolja ranije malo, tako da imate taj projekt smrzavanja.
istraživanja, je li tako? Tako je, da, u sklopu jednog projekta koji provodimo financiranje, dakle, od strane Ministarstva poljoprivrede, Uprave za ribarstvo. Fokusirali smo se na dodavanje vrijednosti proizvodima iz mora, tako da malostonska kamenica je bila prva, dakle, prvi proizvod iz akvakulture koji ima oznaku izvornosti. Sad imamo i novigradsku dagnju sa istom oznakom i zapravo htjeli smo toj malostonskoj kamenici dati dodatnu vrijednost zato što ona je u trećem mjesecu kad se mrijesti najpunija. Dakle, ima u tom periodu prije samog mrijesta su pune gonade, veliki sadržaj mesa unutar ljuštore i specifičan okus koji se kasnije nekako gubi. I dalje je ona kvalitetna, ali nema tu razinu kvalitete kao što ima recimo u ožujku. I onda smo zapravo sa tvrtkom Mari Commerce, koja ima vrlo dobru tehnologiju i uređaje s kojima može to odraditi, smo se sjetili da probamo tu kamenicu smrznuti sa tom tehnologijom smrzavanja na minus 80, gdje se ona praktički u nekoliko minuta smrzne i na taj način zadrži unutar ljuštere svoj specifičan okus. Znači sve sa ljušturom, sa svime se smrzne. Tako da je taj proizvod nakon prvih testiranja prošle godine, smo ove godine zapravo tvrtka je već izbacila na tržište. Može se sad kupiti u njihovim trgovinama i u dosta restorana na zadarskom području. I pokazalo se da je vrlo dobro. Dakle, imamo prednost za same uzgajivače, zato što tijekom zimskih mjeseci, kad inače su manji prihodi, mogu dakle ostvariti prodaju školjkaša. Imamo mogućnost ugostitelja koji imaju lakši, dakle, dostupan proizvod koji je vrhunske kvalitete. A naravno mi sa ove znanstvene strane i stručne strane pratimo, dakle, jer je nama uvijek zanimljivo kako se ti rezultati mogu i objaviti, ali i primijeniti, dakle, u praksi. Samim time imaju interes možda i povećati proizvodnju i na taj način očuvati tu školjku? Pa definitivno, dakle, vidimo već pozitivne efekte od strane uzgajivača koji se sad već pripremaju za iduću godinu, jer uobičajeno je da se oni uvijek pripremaju za prodaju u ljetnim mjesecima, a sad će imati puno veću potražnju ako se projekt pokaže uspješan, da zapravo preko zime pripremaju školjke za prodaju, što do sad nije bio slučaj. Vi to pokupite i odmah se vozi u... Pa znači, sama tvrtka Mari Commerce, to moramo ih pohvaliti. Oni imaju, dakle, razradili su cijelu tehnologiju, dakle, gdje se ujutro školjke koje su ranije pripremljene se vade iz mora. U roku od nekoliko sati, dakle, školjkaši su već dopremljeni na niskoj temperaturi u poličnik, u njihov objekt za preradu i kroz doslovno 1-2 sata je već ta školjka smrznuta. Dakle, unutar 3-4 sata već imate, dakle, gotov proizvod koji kasnije može ići na tržište. I što je dobro kod njega, dakle, on je izlovljen u periodu kada je zagađenje mora sigurno najmanje, dakle, tijekom zime. Da. I prolazi nekoliko razina kontrole kvalitete namirnica, tako da je sigurno za same potrošače vrlo siguran. Ali na ovaj način je kamenica postala dostupna široj populaciji. Znate, školjkaši se konzumiraju ili svježi ili duboko smrznute. Kod nas se prije nisu nikad duboko smrzavali. Znači, kamenicu ste mogli prodavati na uskom području. Sad je, znači, možete kupiti i vi i ja, da, i u Zadru, ne morate ići u Mali Ston i tokom cijele godine. Tako dosta je zanimljivo i dosta je uspješno već od samog početka, a znači ova istraživanja koja smo proveli pokazala su da je kvaliteta školjkaša očuvana, znači da nemamo gubitka onih ono što mi želimo. Možda čak i bolja, rekli ste. Pa, u nekim segmentima. Pa sigurno, recimo, ako usporedimo sa onim što možemo kupiti tijekom ljeta, većina ljudi koja je probala, dakle, je rekla da je bolje. Da je bolje, da je ukusnije. Ali recimo da je praktički jednakog okusa, zadržava, dakle, tu svježinu mora i sam izgled i što je zanimljivo, puno lakše se otvara. Dakle, imate puno lakšu mogućnost pripremanja te kamenice, zato što u doslovno nekoliko minuta možete otvoriti velik broj kamenica, zato što ona je ono zgodnije za otvaranje u odnosu na onu živu. Nakon tog smrzavanja. Što se tiče samih prehrambenih vrijednosti školjaka, zašto ih je dobro jesti? Pa znači, školjkaši imaju, oni su, znači, dijetalne namirnice, imaju malu količinu masti, veliku količinu proteina, a te masti koje imaju su visoko vrijedne masti. To su ove polinezasićene omega-3 masne kiseline koje najčešće nedostaju u našim obrocima. Također imaju veliku količinu željeza, imaju veliku količinu vitamina C. Jako puno razloga zašto ih jesti. I zanimljivo je, meni je žao što nisu češće, znači, na obroci ljudi u Republici Hrvatskoj. Inače, i te, gledajući s ekološkog aspekta, ali današnji mladi ljudi posebno su zabrinuti za okoliš, to je najodrživiji način proizvodnje
hrane, znači animalnih proteina, školjkašima ništa ne dajete, s ničim je ne liječite, oni su samo u moru, filtriraju to more, miču su višak hranjivih tvari iz mora, doprinose bistroći mora, čistini, omogućuju drugim ribama, životinjama da žive o tome i na kraju ih vi samo izvadite i pojedete. Tako da postoje i ovi zdravstveni aspekti pozitivni, ali i aspekti utjecaja na prirodu koji su jako pozitivni, znači ne postoji održiviji način proizvodnje, znači ništa vi ne dajete, samo njih uzmete iz mora, a oni doprinose moru. A postoji li ta neka predrasuda kao oni su čistači mora, pa zašto bi mi sad to jeli što su oni iščistili? Pa znači u Hrvatskoj postoje proizvodne zone za uzgoj školjkaša koje se redovito monitoriraju. Te proizvodne zone su inače predviđene na mjestima koja nisu pod velikim zagađenjem ili nisu uopće pod zagađenjem. Uh-huh. Tako da ono što dođe na tržište iz proizvodnih zona sigurno je zdravstveno ispravno i bez zagađenja, ali naravno ako pričamo o školjkašima koji ćete pokupiti u nekoj luci ili negdje, naravno da ne možete ih konzumirati. Da, ali ove koje kupite, koji su uzgajani na ušću rijeke Krke, u Novigradskom moru, u Malostonskom zaljevu, znači tu imate stroge kontrole na sve moguće parametre. I u slučaju da nešto nije u redu, cijele zone se zatvaraju. Mi imamo sreću još uvijek na Jadranu da naši školjkaši su dovoljno čisti da mogu ići direktno iz mora na tržište u drugim zemljama Europske unije. Nakon vađenja iz mora idu u purifikacijske centre u kojima se pročišćavaju pa idu na tržište. Tako da postoji ta bojazan, ali ta bojazan je možda povezana s nekom prošlošću kad su školjkaši dolaze na tržište od svakud, a sad dolaze samo iz nekih zona koje su pod nadzorom. Sirove ili kuhane? Pa jedno i drugo je dobro, dakle, ovisno kako ko preferira, ali recimo kamenica možda je pogodnija za ovaj sirovu upotrebu. Je li neko uopće kuha kamenice? Je li to kao neki grijeh u malom stonu? Recimo, ako odete u ston, možete naći niz recepata u lokalnim restoranima, od juhe, od kamenica, pohane kamenice, kamenice na grilu, sirove, tako da ima ovaj niz recepata koje se može koristiti, a dagnja naravno. Na sto načina. Može se također, to vi u Novigradu znate možda i najbolje. Bila je dagnjada, ajde, ipak je bilo daganja za dagnjadu dovoljno, svi su se najeli. Vi kako preferirate? Pa ja su naravno dagnje kuhane, kamenice naravno svježe, ali evo sad smo imali jedan mali projekt koji smo provozili u općini Starigrad i tu su bio jedan kuhar koji je spremio te školjkaše i pektene, ne znam, na 30 načina. Znači postoji jako puno načina, mi najčešće pripremam onako kako smo naučili, ali stvarno onaj tko se želi igrati ima može naći načina kako spremiti drugačije. Jakobovu kapicu meni tata stavi na plin i onda to malo maslinovog ulja, češnjaka, peršina i ko bombončić. Da, i sa sirom preko, i sa različite načine, dagnje s gradela, sve što postoji, samo znači kako ko voli. Ništa, ogladnili smo, svoju ste misiju ispunili. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Hvala na pozivu.